zamjenik poglavnika i zapovjednik cjelokupne oružane snage Slobodne Hrvatske države, gospodin Slavko Kvaternik, uputit će proglas hrvatskom narodu. Hrvatski narode, Božja providnost i volja našeg saveznika te mukotrpna, višestoljetna borba hrvatskoga naroda i velika požrtvovnost našeg poglavnika doktora Ante Pavelića te ustaškog pokreta u zemlji i inozemstvu odredili su da danas pred dan uskrsnuća Božjeg Sina uskrsne i naša nezavisna Hrvatska država. Pozivam sve Hrvate, na komu god oni mjestu bili, a naročite sve časnike, počasnike i momčad cjelokupne oružane snage i javne sigurnosti da drže najveći red i da sve s mjesta zapovjedniču oružane snage u Zagrebu prijave mjesto gdje se sada nalaze, te da cjelokupna oružana snaga s mjesta položi zakletu vjernosti nezavisnoj državi Hrvatskoj i njenom poglavniku. Cjelokupnu vlast i zapovjedništvo cijele oružane snage preuzeo sam danas kao opunomoćnik poglavnika. Bog i Hrvati, za dom! Oj Hrvati, braćo moja, svanuo je dan. Nezavisna država nije više sad. Nezavisna država nije više sad. Ne smijemo zaboraviti dugi i teški boj u kom mnogi dali su za dom život svoj. U kom mnogi dali su za dom život svoj. O hrvatske majke, što ste propatile, suze vaše nisu uzaludne bile. Suze vaše nisu uzaludne bile. Bogu smo se molili i pušku nosili, zato našu Hrvatsku nisu slomili. Zato našu Hrvatsku nisu slomili. Vratite se prognani ka ognjištu svom, gradit ćemo zajedno ljepši novi dom. Gradit ćemo zajedno ljepši novi dom. Ej Hrvati, braćo mila, svanuo je dan. Nezavisna država nije više sad. Nezavisna država nije više sad. Nezavisna država nije više sad. Nezavisna država nije više sad.